Наш Спаситель, силе душманске, Он воскресну, како рече, веселимо се. Алелуја, алелуја, и радујмо се. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Amen. Gospodin s vama, u ovu svetu misu uključujemo svoje nakane. Supruga Iva s obitelji, za pokojnoga Jozu Miočevića, obljetnica je njegove smrti i ostale svoje pokojne s obje strane. Mladenka Rebac s djecom, za pokojnog supruga Žarka, obljetnica je smrti njegove. Mario Čolić, za pokojnog strica Tomu Čolića, također obljetnica smrti i ostale pokojne obitelji Čolić. Djeca i sestra Anka Pudar, za pokojnoga Tomu Čolića obljetnica, te pokojne Maru, Franju, Dragu, Niku, Zoru, Miroslava, Veru. Jozo i Verka Franjičević, na odluku za unuka Kristijana, apostolat Devetnica na čast Božanskom milosrđu, apostola Devetnica na odluku, Matej Pobežin na odluku i ostale naše nakane koje imamo, mi ovdje i svi ostali, Bogu ih prikazujemo, u ovu svetu misu uključujemo. Puk svoj Gospodin s klicanjem izvede i s veseljem svoje izabrane, aleluja, aleluja, za pokojnu Milosavu Čoliće nakana. Pokajmo se za grijehe svoje i molimo, ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo i sestre, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam sve naše grijehe i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine, jedinorođeni Isuse Kriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš desne Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Kriste. Sa Svetim Duhom, u slavi Boga Oca. Amen. Pomolimo se. Bože, ti milošću povećavaš broj vjernika. Pogledaj svoj izabrani narod. Odjeni bijelom haljinom besmrtnosti sve koji su krštenjem rođeni na novi život. Po Gospodinu našem Isu Kristu, Sinu Tvom, koji s Tobom i s Duhom Svetim živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Izvolite sjesti i poslušajmo riječ Božju.
Čitanje dijela apostolskih u one dane, kad glavari, starješine i pismoznanci vidješe neustrašivost Petrovu i Ivanovu, a znajući da su to ljudi nepismeni i neuki, bijahu u čudu. Znali su ih da bijahu s Isusom, ali videći gdje s njima stoji izliječeni čovjek, nisu mogli ništa protusloviti. Stoga zapovjediše da izađu iz vijećnice, pa stadoše raspravljati. Što ćemo s tim ljudima? Ta učinili su očit znak poznat svim Jeruzalemcima. Ne možemo ga nijekati. Ali da se još više ne razglasi u narod, zaprijetimo im da nikomu živom o tom imenu više ne govore. Pozvaše ih i zapovjediše im da podništo ne zbore niti naučavaju u ime Isusovo, ali im Petar i Ivan odgovoriše. Sudite, je li pred Bogom pravo slušati radije vas nego Boga? Mi doista ne možemo ne govoriti što vidjesmo i čusmo. A oni, ne našavši kako da ih kazne, opet im zaprijete, pa ih otpuste poradi naroda, jer su svi slavili Boga zbog onoga što se dogodilo. Riječ je Gospodnja. Zahvaljujem Gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Gospodin je moja snaga i pjesma, on mi je spasitelj. Čuj, radost i spasenje odzvanja šatorima pravednika. Gospodnja se proslavi desnica. Gospodnja me desnica uzdignu, Gospodnja se proslavi desnica. Ne, umrijeti neću, nego živjeti i kazivati djela Gospodnja. Kaznom teškom kaznio me Gospodin, ali me smrti ne preda. Otvorite mi širom vrata pravde, ući ću Gospodinu zahvalit. Ovo su vrata Gospodnja, na njih ulaze pravedni. Zahvalit ću ti što si me uslišio i moj postao spasitelj. Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. Isus, uskrsnuši rano prvog dana u tjednu, ukaza se najprije Mariji Magdaleni, iz koje bijaše istjerao 7 zloduha. Ona ode i dojavi njegovima, tužnima i zaplakanima. Kad su oni čuli da je živ i da ga je ona vidjela, ne povjerovaše. Nakon toga ukaza se u drugome obliču dvojici od njih na putu dok su išli u selo. I oni odu i dojave drugima. Ni njima ne povjerovaše. Napokon se ukaza 11 dok bijahu za stolom. Prekori njihovu nevjeru i okorjelo srca, što ne povjerovaše onima koji ga vidješe uskrslo.
podijeli svojoj crkvi, Gospodine, snagu da u služenju čovječanstvu radije sluša svoga učitelja Isusa nego druge ljude, molimo te. Gospodine, usliši nas. Umnoži u svojoj crkvi broj navjestitelja evanđelja, da svi narodi dođu do istine o Bogu i čovjeku, molimo te. Gospodine, usliši nas. Omekšaj naša srca da budu poučljiva u svemu što nam Tvoj duh govori u evanđelju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Učvrsti u pravoj vjeri novokrštenike da ostanu čvrsto povezani s Kristom otkupiteljem, molimo te. Gospodine, usliši nas. Uresi milošću i nebeskom radošću sve prvopričesnike, krizmanike i njihove obitelji, molimo te. Gospodine, usliši nas. Iskaži svoje božansko milosrđe našim pokojnima, molimo te. Primi, usliši ove i ostale naše nakane koje ti prikazujemo po Kristu, Gospodinu našemu. Izvolite sjesti i prinesimo svoj dar na oltar. Uskrsnuši preslavno, spasi ljudstvo nevoljno. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje darežnosti primi smo kruh što te ga prinosimo. Ovaj plod zemlje rada ruku čovječe i posvećen dan kruhom života, blagoslovljen Bog u vijeke. O tajstvo ove vode i vina učinila s dionicima božanstva Isusa Krista, koji se udostoja uzeti udjela u našem čovještvu. Blagoslovljen da si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo vino što te ga prinosimo, ovaj plod loze i rada ruku čovječe i posjeće nam piće duhovno. Primi nas, Gospodine, duhom ponizne, srca skrušene, bila ova naša žrtva pred Tvojim lice, Gospodine Bože, odberi me, Gospodine. Sestre i braćo, molite da ova naša žrtva svidi se i bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. I na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Udijeli nam, molimo, Gospodine, da te uvijek hvalimo ovim vazbenim otajstvima. U njima nas trajno ispravljaš. Daj da nam budu izvor vječne radosti po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito u ovo svečanije slavimo, kad je Krist žrtvovan, naš vazmeni jaganjac. On je naime pravi jaganjac koji oduze grijehe svijeta. Svojom smrću on je uništio našu smrt i svojim uskrsnućem obnovio naš život. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njima anđelske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave bez prestanka. Sve, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave. Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi. U ime Gospodnje, u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku,
on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isuse, vjerujem u te. Isuse, ufam se u te. Isuse, ljubim te na sve. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Isuse, tebi živim, Isuse, tebi umirem, Isuse, tvoj sam živ i mrtav. Tajna vjere, tvoju smrt, Gospodine, navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje diljem svijeta. Usavrši je u ljubavi, zajedno s papašnim Franjom, svim našim biskupima, sa ukupnim svećenstvom i pukom Božijim ovim razlišenjem. Spomeni se, Gospodine, naše pokojne braća i sestara, kako su večeras nakanili moliti supruga Iva s obitelji za Jozu Miočevića i ostale svoje pokojne s obje strane, Mladenka Rebac s djecom za supruga Žarka, Mario Čoli za strica Tomu Čolića i ostale pokojne obitelji Čolić, djeca i sestra Anka Pudar, također za Tomu Čolića, te pokojne Maru, Franju, Dragu, Niku, Zoru, Milosavu, Veru i ostale pokojne, tih u svom milosrđu, Gospodine, privedi k svjetlu lica svoga u vječnost svoju. Smiluj se i nama, ovdje večeras sabranima, svima onima za koje te molimo, koje ti prikazujemo. Jozo i Verka Franjičević na svoju odluku za unuka Kristijana, apostola devetnica dvije svoje nakane, Matej pobeži na svoju nakanu i ostale naše potrebe koje imamo, Gospodine, tebi prikazujemo, priteci u pomoć i daj da zavrijedimo biti dionici vječnog života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu, i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista, jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, nemoj gledati naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. I mir, Gospodi, neka bude sa svima vama. Pružite mir jedni drugima.
nam se. Ljaga, ovo sjedinjenje tijela i krvi Kristove bilo nama pričasnicima na vječni život. Gospodine Isuse Kriste, neka na blagovanje Tvoga tijela i krvi ne bude na sud i osudu, nego po Tvojoj dobroti neka nam bude duše i tijelu zaštita i lijek. Koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj, daruj nam mir. Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima naše grijehe, a daje nam svoj mir, blago nama pozvanima na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Kajim se. Dušo Isusova posveti me, tijelo Isusovo spasi me, krvi Isusova napoj me, vodo iz prsa Isusovih operi me, muko Isusova pokrijepi me, o dobri Isuse usliši me, u rane svoje sakri me, ne dopusti mi da se odjelim od tebe, od zla neprijatelja obrani me, na času smrti moje zovni me, i zapovjedi mi da dođem tebi, da te sa svetim tvojim hvalim i slavim u vijeke vjekova. Amen. Koji ste god u Krista kršteni, Kristom se zaodjenuste. Aleluja. Pomolimo se. Neka tvoj dobrosti pogled, Gospodine, počiva na tvom narodu. Ti si ga obnovio tajstvima vječnoga života. Daj mu da dostigne slavu neraspadljivosti, uskrsnuću tijela, po Kristu Gospodinu našemu. Kraljice neba, raduj se, kraljice neba, raduj se,
uskrsnu, kako je rekao. Uskrsnu, kako je rekao. Sutra je mali Uskrs, bijela nedjelja, nedjelja božanskog milosrđa. Ovdje neće biti rane mise u 7:30, nego će biti u 11 sati sveta misa sa prvom svetom pričesti i svetom potvrdom naših ovogodišnjih mladih i večernja misa u 18 sati. Ni u Dretelju, ni u Trebižatu sutra neće biti svete mise. Neka nas Bog sve blagoslovi, čuva i uzdrži u svom milosrđu i u radosti. Gospodin s vama, vas i sve blagoslovio, čuvao i pratio svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru, aleluja, aleluja. Bogu hvala, aleluja, aleluja.